Cigaru da donese kalendare. Nema. Vlado, hajde vidio zvuk, evo upadamo se. Nas ovako velikom broju i drago nam je što vam napokon možemo i predstaviti našega novog trenera, gospodina Ante Čačiću. Osim njega danas na našoj predstavci su i predsjednik kluba, gospodin Mirko Barišić i naš sportski direktor Zoran Mamić koji će također reći nešto o novom treneru. Ja bih najprije riječ dala našem predsjedniku gospodinu Barišiću. Hvala lijepa. Ja vas sve srdačno pozdravljam. Zahvaljujem što ste se ovako velikom broju odazvali. Kasnije ćete iz riječi gospodina Zorana Mamića čuti nešto više o treneru i njega same. Mislim da je ovaj izbor po našem mišljenju jako dobar, ali ja bih koristio i priliku da vas podsjetim na nešto, a to je da Građanski nogometni klub Dinamo ove godine proslavio je još uvijek radi 100 godina svoga snimka i moram vam to bez ikakvih isključavanja reći, to je statistika u ovoj godini, bez obzira koja je obojena, kad se malo gleda kroz razne komentare i izvještaje, ovako i onako, naš klub je ostvario najveći uspjeh športski i ne samo športski u svojoj 100-godišnjoj povijesti. Mi smo, bez obzira, je li to nešto mislio, došli u najelitnije svjetsko nogometno natjecanje i Liga prvaka Evrope. Bez obzira što smo na zadnjoj utakmici postavili jedan dojam kakav je, kao što prenijemo da najbolji, ali taj uspjeh koji smo povučili u ulasku u Ligu prvaka je zasigurno jedan od zvijezdanih rezultata našeg kluba. Kad sam rekao ne samo sportske rezultati, mislim i na organizacijske. Mi smo mnoge stvari ovdje, bez obzira je li šta to nešto mislio, radikalno, kvalitetno poboljšali. Moram reći da nismo uložili i uredili stadion. Onakav kakav je bio, sigurno ne bi mogli igrati ovu Evropsku ligu. On danas ipak izgleda onako da se ne moramo sramiti kad dolazimo do evropskih susreta, a s druge strane nadam se da je to putokaz da se tu ne smije stati, nego se mora ići dalje. Organizacijski klub je kao rijetko kada učvršćen i još uvijek financijski mislim da držimo visoko ljestvicu u hrvatskom nogometu. Naš klub će se bez obzira na ove prilike uvijek, kao što se borio do sada, boriti za jednu čistoću u nogometu, povladat će sve one akcije da se situacija promijeni i popravi, neće se uključivati u rušilačka stampeda koja se sada pojavljuju, jer to ne vodi ničem, nego će koncentrirano i dušno raditi na podršci, na promjenama koje će dati jedan novi kvalitet. Gospodo, ja sam uvjeren da je izbor novog trenera gospodina Ante Čačića jedan kvalitet u tom ljudskom smislu i da će ono što mi od naše momčadi tražimo i on bezuvjetno postiže, to je da osvojimo ove godine prvo mjesto, da napravimo preduvjet za kvalifikacije za novu Ligu prvaka, također i kup. Evo sad predajem riječ našoj Morani i da nešto više kažemo o našem treneru. Ja ću evo predati riječ našem sportskom direktoru Zoranu Mamiću koji će reći nešto više o našem treneru. Dobar dan svima. Čast mi je zadovoljstvo da mogu predstaviti našeg novog trenera Antu Čačića. Ante Čačića vjerojatno možda neki bolje, neki malo manje znaju da je Ante Čačić sigurno jedan od najiskusnijih hrvatskih trenera. Velik je niz klubova koje je on ovdje u Hrvatskoj trenirao i sa tim klubovima postigao dobre rezultate. Nažalost nije bio prvak Hrvatske, jer koliko to možda sad ovako teško izrečeno bilo, nije bio trener Hajduka i nije bio trener Dinama do sada. I vjerujemo da smo sa Antom dobili čovjeka koji pozna nogomet, koji voli nogomet, vrlo kvalitetnog stručnjaka,
čovjeka koji poznaje ekipu Dinama jako dobro, jer vi koji redovito pratite igre i nastupe Dinama, znate da je uvijek Ante tu negdje u blizini, na tribini, u loži. U posljednje vrijeme je bio i dio našeg partner kluba Lokomotive, znači gdje pozna dobro bazu naših igrača, pozna sve ono što se dešava u Dinamu i oko Dinama i vjerujemo i sigurni smo da će svojom kvalitetom, svojim nogometnim znanjem, autoritetom i načinom na koji on vodi ekipu da će postići ono što svi želimo, a to zna se koji su rezultati koje Dinamo od trenera, odnosno od svih nas koji radimo u stručnoj politici kluba očekuje. Ante Čačić je potpisao ugovor na 1,5 dana. Ne znam što još treba reći. Želim mu puno uspjeha, želim mu puno sreće, želim da nas sve razveseli i da u pripreme od 10. siječnja krene sa velikim entuzijazmom i elanom i da prođe sve onako kako smo zamislili. Hvala i evo na posljedku nekoliko riječi od našeg novog trenera. Pozdravljam. Samo malo, sekundu da malo se dostavimo. Dobar dan svima, pozdravljam, zahvaljujem se upravi kluba na čelu sa gospodinom Bačićem na ukazanom povjerenju. Sjest na klupu Dinama je naravno velika čast. Ja bih rekao da to u trenerskom pozivu je titula. Biti trener Dinama je kruna i sam svakog onog da se počne baviti tim poslom. Zahvaljujući mojim prethodnicima, zahvaljujući igračima, navijačima, upravi, Hrvatski građanski nogometni klub Dinamo je najuspješniji hrvatski klub, najpopredniji hrvatski klub. Uvjeren sam da ne da mogu zadržati ovu razinu sa mnom, nego da mogu i naprijediti tu istu igru. I siguran sam da ćemo čustiti ono što je malo prije sportski jezik spomenuo, čustiti. Siguran sam u sve kategorije, odnosno sve rangove u hrvatskim ligama koje sam vodio, sam kao trener i ostvario. Kažem, nisam napravio prvo mjesto u nacionalnoj ligi prvoj, ali ova prilika biti ovakvom klubu, gdje ovakav konstrat kvalitete, gdje postoje sve ono što je bitno za napraviti dobar rezultat postoji. Ja sam naročito ponosan i sretan što je moj dolazak na čelo struke u ovom klubu isključivo zasluga mog minulog rada i nogometu kao trener. To sam, kažem, jako ponosan. Sretan i hvala onima koji su to prepoznali. Zato što vama dam riječ, moram vam reći da volim nogomet i volim Dinamo. Hvala. Hvala vam svima. Evo, možemo krenuti s vašim pitanjima. Najprije samo prije nego što nastavimo s time. Zamolila bih vas da dodate nekakvi vaše želje za intervjuima i izjavama od strane trenera. Oni neće biti mogući, zato sad postavite sva pitanja koja vas zanimaju, jer od današnje presice pa sve do okupljanja 9.1. dakle neće biti organiziranih intervjua sa trenerom. Tako da, evo, izvolite, to vam je na raspolaganju, možemo krenuti. Možda nema to Zdravka, možda za Zokija. Zdravko je rekao prije neki dan da u Hrvatskoj nema trenera za Dinamo. Čemu onda dugujemo ovako koperikanski preobrat? Pa dobro, klub kandidata hrvatskog trenera koji se mogu kandidirati za Dinamo je vrlo mali. Ante Čačić je sigurno, rekao sam u mom uvodnom govoru, jedan od najiskusnijih hrvatskih trenera. Čovjek koji jako dobro poznaje Dinamovu ekipu, koji živi u blizini stadiona, koji je gotovo svakodnevno već dugi niz godina uz klub i pored kluba i odlučili smo i vjerujemo da je to najoptimalnije rješenje. Ne mogu sakriti, ne želim sakriti da je Dinamo razgovarao i razmišljao o još nekim ljudima. Istina je da bili i neki hrvatski treneri u nekakvom, ajmo reći, izboru u kojima smo mi razmišljali. Međutim, na našu sreću prvi puta smo imali dovoljno vremena da u miru, bez nekakve žurbe, bez neke nagle odluke ili naglog razmišljanja donesemo tu odluku.
i uz sve te naše nekakve interne analize koji su ljudi u klubu koji su najodgovorniji za te poteze, kad smo sve izvagali i stavili na, što se kaže, na papir, onda smo došli do zaključka da je Ante Čačić najbolji i najoptimalnije rješenje za trener. Gospodine Čačić, samo za uvod, jeste odlučili reći o tom stožeru? Ne, o tome ćemo odluku možete sljedeći. Uglavnom do odlaska na pripreme, konsultacije sa sportskim direktorom, ali ono što je sigurno, moj najbliži suradnik su biti oni koji su danas u klubu. Znači nema dolazak direktora. Ante, u čemu je taj prostor za unapređenje o kojem ste govorili? Jer teško je u smislu rezultata nešto u Hrvatskoj unaprijediti, znači redovito se osvajaju i naslovi, a najčešće i kupovi. Mislim da moj prvi zadatak izbjeći sumorna proljeća. Mislim da Dinamo mora shodno proljeću cvasti u najljepšim cvjetovima koje su najljepše boje, prezentirati umedan nogomet, autoritivan nogomet i kroz to naravno nije bilo upitan rezultat, ali je bila dvojbeno na koji način je to, koje su prezentacije postojale. Moj cilj je da kroz to cvjetanje dođemo do pravih plodova na jesen, koji će nas prehraniti i da čekamo 2013. godinu da budemo peti školska ulaska Hrvatske u Europsku uniju. To je moj osnovni cilj i tome ću se podrediti, da ću sve od sebe, naravno su posti okolo mene i u klubu i vjerujem da tome možemo uspjeti. Jedno je sigurno da Dinamo u Hrvatskoj ligi je apsolutni gospodar s obzirom na to da ima koncentrat kvalitete koje ne postoji ni jedan klub. Nažalost, nema adekvatnu konkurenciju koja bi ga poticala, ali moramo naći motiva unutar sebe, moramo biti konkurencija samom sebi i dignut se i ne smijemo nikada biti ničija kanta za napucavanje i ne možemo biti određivati utakmice bez strasti, oslanjati se na rutinu i na pojedinačne rješenja u smislu ostvarenja ulazanja u dinamiku osvajanja bodova, nego to mora biti jedna kolektivna strast, jedno svakodnevno potvrđivanje kroz trening i nanose prezentacija kroz utakmice, koje moraju biti daleko, momčad Dinamo mora imati u najmanju ruku, ako nije najbolji, iako bi trebao biti najbolji strelac u ligi, momčad koja bi trebala puno više utakmice završavati sa više golova, na taj način primamiti ljudi koji vole normalno da dolaze za treba. To je moj osnovni zadatak. A sami ste rekli, Dinamo je sve ove godine bio prvak, sve ove godine igra Europsku ligu, to ne treba pocijeniti čak što više, rekao je gospodin predsjednik. Međutim, da ima prostora za iskorak, ima. I kroz to, nadam se da ćemo kroz jednu takvu kriterij, kroz jednu takvu tenziju doći u situaciju da će se i igrači doći u ono stanje koje bi ne mogu doći, jer ova sezona neki igrači jednostavno nisu za prepoznati prije recimo 6 mjeseci. Došli ste iz Lokomotive, da li namjeravate neke igrače povući? Prije par dana sam razgovarao koji bi trebalo igrači doći u Lokomotivu, dakle imao sam neke svoje ideje, kad se stvar promijenila, nismo do kraja definirali, ali je moguće da dođe do određenih pomaka. Rekli ste da neki igrači nisu za zaposliti. Kako možda vaš najteži zadatak te igrače vratiti? Da, to je moj zadatak, da igrači dođu na onaj nivo koji im pripada, da im ne dozvolim da igraju ispod tog nivoa i to je ono što je moj primarni zadatak. I da proljeća ne budu, rekao sam, šuma, nego da budu vesela, razigrana, da bude jedan probuđeni Dinamo, da imamo svjetlo to poslije svake utakmice, da vi i mi na terenu i mi sa svojim